Navijača pjesma, kao vjetar neka nosi nas do prvog mjesta. Tako brzo kao što se spaja autocesta ili ljubav koju mlade skupa prati sestra. Bijelo-crvena, moja Hrvatska, na dresu srce me, da ja volim te. Igrajte za nju, našu voljenu, nek jače kuca to, srce vatreno. A da, laži. Ja ne vjerujem. Ajde lijepo, idemo da se. A onda aki knjaz tu je. Gdje je baka Slavica? Mira, ja ću se vatrpo, kapitan. Vidim, svi je knjaz. Tu, evo imamo nešto. Ajde idemo vamo njega. Čekaj, prvo da ovo snimim. Šta je ovo? Hrvatska stigla ovdje u pičku mačku. Nova godina, svima osljadac. Napravili smo novu koloniju. Napravili smo novu koloniju. Pisu materiju.